Lagani posao, brzo završim školu i uz to dosta se novca da zaraditi. Kakav je dobar zidar? Pa nikad ne sjedi, uvijek zna šta će raditi, pokaže drugom koji ne zna. Dobar zidar je onaj koji razumije šta radi, koji zna svoj posao i koji se razumije u tome. Trenutno stavljamo daske na krov, to jest radi se krov. Zabiju se te daske na rogove i onda se gore stavi ova folija tu što je iza mene i na to ide letva i gore se stavlja ovaj crep ili šta već ide. Prilikom zapošljavanja ljudi, problem na tržištu nedostatka kvalitetne radne snage i jedini način doći do kvalitetne radne snage je bio taj da položim majstorski ispit, riješim licencu da mogu predavati praksu i da uzimam djecu iz škole, odnosno da ih učim za nas. Kad sam išao u školu i na praksu, bila mi je praksa plaćena, stipendiju sam dobivao. Odmah poslije škole sam počeo raditi tu gdje sam išao na praksu, košarca i sad imam lijepu plaću i baš dobro. Pa bitna je praksa i pa naučio sam sve živo, sve o keramici. Evo, lijepimo pločice, fugiramo i pomažemo jedni drugima i tako. Malo se nasmijemo, šalimo se i radimo i tako. Mentor sam mlađim dečkima, objašnjavam im šta treba raditi, kako treba raditi. Kažem im, ne znam, danas kako se daska zabija ili rogovi ili ne znam kako, zidamo, kako treba zidati, ciglu postaviti. Dana djeca u školu, tjedan na praksu. U tih tjedan dana kad su na praksi, nažalost, nije nažalost, po njihovu sreću moraju raditi da nauče raditi. Uz put si zarade džeparac postaju neovisni, odnosno dobivaju stipendiju od ministarstva. Prošle godine je bila iznosila 9.000 kuna, sljedeće godine ministar obećao da će biti 18.000 kuna. Za godinu dana škole, uz to svaki mjesec na praksi mogu zaraditi 500, 1000, 1500, ovisno koliko se trude i rade i koliko idu redovito na praksu. Pa, uglavnom puno smijeha sve, radi se stalno i mislim da je to najbolji posao.